Evo ga, LED driver na kome piše da je DC izlaz 60 do 90 V i 300 mA. To je taj LED driver povezan na 220 i napaja 3 LED diode koje rade na 220. Ovo je KT opseg od 0 do 30 MHz. Evo, uključujem ga. Vidite šum koji pravi. Uključene LED diode, isključene LED diode, KT opseg. Evo ga i do 3000 MHz, to jest 3 GHz kako izgleda. I to je bez opterećenja. Tako reći, da ga opteretite lepo sa diodom direktno koja zahteva 50-60 V, to bude još gore.